danas na dolasku i na interesu za ovaj važnu, jednu od najvažnijih tema sigurno u našem mandatu. Ova je presuda Ustavnog suda Republike Hrvatske koju se veselimo pročitati u cijelosti i čuti sve argumente Ustavnog suda, za nas svakako ispravna i očekivana. Ovo je trenutak da podsjetimo da se ovom temom bavimo, dakle od prve izmjene koje smo kao Grad Zagreb uputili pred sjednicu Gradske skupštine, prošlo je više od 2 godine. A da budemo još konkretniji, u 22. dakle prošloj godini, 70 milijuna eura. 70 milijuna eura je velik novac, ali možda ga treba s nečim usporediti, pa dovoljno ga usporediti sa time da sa 70 milijuna eura možemo izgraditi sve potrebne vrtiće da bi svakom dijete u Gradu Zagrebu imao dostupan gradski vrtić. Znači, u jednoj godini koliko je išlo na ovu mjeru. S obzirom da je Visoki upravni sud, kao što sam rekla, u veljači potvrdio zakonitost naše mjere, mi cijelu 23. već provodimo izmijenjenu mjeru i već smo oslobodili velika sredstva za izgradnju gradskih vrtića. Znate da smo prošli tjedan otvorili drugi vrtić u ovom mandatu, do kraja godine otvorićemo još 2. Sada, sumarno gledano, imamo 7 gradilišta vrtića u tijeku, još 5 su u nabavi izvođača, dakle još 5 gradilišta otvorit ćemo uskoro. Rješavanje upisa svakome djetetu u Gradu Zagrebu ne bi, važno još jednom podcrtati, ne bi bilo moguće bez da smo izmijenili ovu mjeru. I mislim evo na kraju da je ovo također prikladan trenutak za podsjetiti se da smo mi mandat u Gradu Zagrebu dobili za provođenje pravih promjena. Prave promjene su teške, prave promjene stvaraju otpore, pa i pravosudne bitke. I moram reći da u protekle 2 godine mnogi, ako ne gotovo svi, govorili su nam da to ne radimo i da se to ne može. Čitava gradska oporba, također kad pogledate, sad s obzirom da smo više puta, mnogo puta o tome raspravljali na sjednicama Gradske skupštine, također, iako su se slagali da mjeru treba izmijeniti, glasali su protiv, tvrdili su da se ne može. Ovako, znači, mjera na koju se odnosi ova presuda usvojena je na sjednici Gradske skupštine u rujnu prošle godine. Znači, u rujnu prošle godine, da podsjetim, to je bilo iz drugog pokušaja, znači, naša prva izmjena bila je osporena na Visokom upravnom sudu. Smatrao je Visoki upravni sud da imamo pravo mijenjati, ali da smo prenaglo donijeli te izmjene. To je bilo u srpnju 22. Dakle, mi smo u rujnu 22. Novu verziju izmjene mjere stavili pred sjednicu Gradske skupštine, vezali smo je dakle, uz postupno smanjivanje naknade i nakon toga je u veljači 23. godine Visoki upravni sud nju proglasio zakonitom. Veže se u školsku dob djeteta. Tako da 30. rujna ove godine korisnici čiji dijete već tada školske dobi 7, 15, 19, 20 godine itd. izašli su u tom trenutku iz mjere 30. rujna ove godine. I sad mi pratimo zapravo kronološku dob djeteta i kako dijete stekne školsku dob od 7 godina, korisnici nam polako izlaze iz mjere. Drugim riječima, mi ćemo imati još korisnike ne samo ove godine nego i sljedeće, ali sada je to već manje od pola. Dakle, 2900 korisnika izašlo iz mjere 30. rujnom ove godine. Koliko je onda sada trenutačno korisnika? Mogu vam dati baš i precizan podatak, samo trenutak. 2420 je bilo sa 1. listopadom i sad od tada kako koje dijete stječe školsku dob tako izlazi iz mjere, u smislu dakle, da roditelj više ne prima novčanu naknadu, naravno sva prava ova ostala ostaje. I 280 eura, tako? Da, znači tada prestaju primati naknadu, do tada primaju 280 eura mjesečno. A ovi korisnici koji se u međuvremenu zaposle, a imaju dijete niže od 7 godina, jel oni dalje mogu primati naknadu? Da, mogu primati naknadu. Znači to je bila glavni smjer naših izmjena od početka, da smo rekli da je nevezano primanje novčane naknade sa bilo traženjem i stjecanjem statusa zaposlenosti ili upisa u gradski vrtić. To smo pokušali sa prvom izmjenom i to smo postigli sa ovom drugom izmjenom.